Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobar vam večer u zadnjoj emisiji ovoga tjedna. Izuzetno mi je zadovoljstvo i velika čast u studiju Bujice po prvi puta ugostiti jednog od najuglednijih hrvatskih povjesničara. S nama u studiju Bujice je Spličanin Stjepan Lozo, inače magistar povijesnih znanosti i viši kustos u Hrvatskom pomorskom muzeju u Splitu, ujedno i utemeljitelj i bivši ravnatelj toga muzeja. Gospodine Lozo, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, gospodine Bujanec, vama. Hvala na pozivu i dobro večer vašim cijenjenim gledateljima. Kao što ćete vjerojatno i vidjeti u današnjoj emisiji, gospodin Lozo je jedan od onih povjesničara koji nemaju dlaku na jeziku, a isto tako jedan od naših najjačih ljudi s kojima Jakovine, Klasić i Golšan i drugi se ne usude doći u studio na sučeljavanja. Jučer u Hrvatskom državnom arhivu pravi spektakl. Promovirano je treće izdanje izvanredne knjige Stjepana Loze, znakovitog naslova. Projekt Homogena Srbija 1941. Ideologija i propaganda velikosrpskog genocida nad Hrvatima. Knjiga ne samo da je izazvala brojne kontroverze, ova knjiga je u potpunosti raskrinkala velikosrpski mit, a s njome gospodin Lozo kreće i u kontranapad, jer tvrdi da ne samo da nije bilo genocida nad Srbima u Drugom svjetskom ratu na ovim prostorima, nego da je stvar upravo obrnuta, da su velikosrbi počinili genocid nad Hrvatima. Na promociji ovog trećeg izdanja, jučer u prepunom državnom arhivu bila je i naša ekipa, bila je i kolegica Mateja Jozeljić. Stipe Lozo je moj kolega s fakulteta. On je godinu dana mlađi od mene. Mi smo se stalno družili na fakultetu, upoznali smo se još u vrijeme studija. I ovdje je prilika da kažem nešto, pitao sam ga mogu li ja to reći. Naime, Stipe je bio čovjek koji uvijek nije se libio boriti za istinu i za pravdu. Takav je bio i na fakultetu. I naravno da je onda izazvao i pozornost nekih službi kojima onda njihova služba baš i nije bila na čast. I tako je Stipe jedanput došao na fakultet s majicom na kojoj je pisalo In te domine sperari, u tebe se gospodine uzdah, ono što piše na kardinalovu grobu. I onda je počelo naravno isljeđivanje, udba je u Đorđićevu pozivala sve nas studente koji smo se družili sa Stipom, pa sam tako i ja došao tamo. Ispitivao me stanoviti inspektor Hržica, ali sam kasnije ustanovio taj stvarno postoji, postojao je, nije to on izmislio da se zove Hršica. I onda me pitao, a šta piše na Stipinoj majici? Ja sam rekao, pa piše In te domine speravi. A šta to znači? Pa rekao, gledajte, speravi vam je perfektni oblik, to nije prezent, dakle nije spero, nego speravi. Počnem ja njemu, on veli meni, ma slušaj ti, imamo mi takvih pametnjakovića pun podruga, nemoj ti meni. Ali onda, naravno, i tako, to je bilo vrijeme, zaprijetili su nam, naravno, da mi to ne smijemo reći, naravno da smo odmah rekli. Prema tome, dakle, Stipe je bio čovjek koji je u to već vrijeme doista borio se za istinu, borio se za Hrvatsku, nije se libio iznijeti svoje mišljenje, pa makar zbog toga evo bio i pod prismotrom i vjerojatno i vukao neke konsekvence, a i vukao ih je zbog toga. U prepunom Hrvatskom državnom arhivu sinoć je u Zagrebu predstavljeno treće izdanje spektakularne knjige uglednog hrvatskog povjesničara Stjepana Loze, Homogena Srbija 1941. Ova knjiga dokazuje, neoborivo dokazuje da su Srbi formirali ideologiju genocida nad Hrvatima, te da su ga u znatnoj mjeri tijekom Drugog svjetskog rata i proveli. A problem je u tome što su ga nastavili provoditi i nakon Drugog svjetskog rata, dok su istovremeno oklevetali Hrvate za zločine koje nikada nisu počinili i to u dimenzijama koje su, mogao bih reći, patološke. Mnogi hrvatski povjesničari dokazali su i dokazuju da hrvatskog genocida nad Srbima u Drugom svjetskom ratu nije bilo, a Stjepan Lozo otišao je i korak dalje i dokazao da su velikosrbi zapravo počinili genocid nad Hrvatima. On u ovoj knjizi raskrinkava zapravo zlo
govori o okretanju teza. Knjigu počinje sa analizom, dakle, onog poznatog dijela Homogena Srbija, Stevana Moljevića i naravno onog Valerijanovog memoranduma Srpske pravoslavne crkve. Ovo prvo bismo mogli reći da je strategija, a ovo drugo taktika provođenja velikosrpske ideologije i zapravo genocida nad hrvatskim narodom. A onda se teza okreće i prikazuje se da su zapravo Hrvati izvršili genocid nad Srbima. Lozo je u trećem izdanju iznimno zapažene knjige temeljito analizirao ideologiju i propagandu velikosrpskog genocida nad Hrvatima. Kad gledam ovih 30 godina, rekli bismo da i danas i u Hrvatskoj, i u Srbiji, i u međunarodnoj zajednici, hrvatsko društvo mjeri se na temelju kriterija velikosrbijanskog provjeta iz Drugog svjetskog rata. Srbi su kao četnici i partizani počinili genocid nad Hrvatima, a onda izmislili hrvatski genocid nad Srbima. Moglo se čuti na promociji Lozine knjige. Oni su počeli, četnici Srbi i partizani četnici, počeli su Hrvate klati odmah, već u travnju, 10. travnja 1941. oni su počeli klanja Hrvata koja do kraja lipnja 1941. nisu bila sustavna, ali su bila masovna i bila su brutalna, bila su nemilosrdna, ubijali su starce, žene, djecu. Do kraja lipnja, nakon lipnja 1941. godine, oni postaju sustavni, oni idu u strateški promišljeni, isplaniranu provedbu genocida nad hrvatskim narodom. Zločini počinjeni nad Hrvatima po opsegu su bili masovni, a po izvedbi stravični, dijabolični, pa čak i okultni. Ono što smo stalno imali viziju do sada, povijesnu nekakvu, da je samo zločin bio negdje tamo pri kraju rata u Blajburgu i poslije Blajburga na križnom putu. Zločini su bili tijekom cijelog rata. Zločini su bili od prvoga dana. Velikosrpski zločini nad Hrvatima problem su koji se tiče čitavog čovječanstva i moramo ih kao takve iskomunicirati i sebi i cijelom svijetu, smatra ugledni povjesničar koji ovom važnom knjigom daje i konkretan doprinos raskrinkavanju povijesnih mitova. Hrvatski narod je povijesni subjekt, mi tvorimo svoju povijest, dakle mi ćemo je ponovo napisati i napisat ćemo je sigurno velikim slovima. Uopće nemojte biti što se toga tiče preplašeni, Hrvati postoje, tu su, bitno je prepoznati bolest koja nas muči i ja ću vam sada reći nešto što može biti politički nekorektno. Na ljutu ranu, ljuta trava. Zaista zanimljivo jučer u Hrvatskom državnom arhivu. Gospodine Lozo, pročitao sam vaš veliki intervju u Hrvatskom tjedniku i svidjela mi se zapravo jedna vaša konstatacija. Svidjele su mi se mnoge, ali jedna mi je posebno zapala za oko. Rekli ste da je došlo vrijeme da napokon skinemo luđačku košulju s našeg naroda. Što ste mislili pod time? Pa vidite, 1990. godine zločinci stave ovi kamenje na naše ceste i zabrane Stipi Lozi put iz Splita u Zagreb. Strašno. Dakle, oni su stali nama na put. Boljkovac šalje baletane, problem se ne rješava, 1991. dolazi do eskalacije i oni čiste cijelu sjevernu Dalmaciju od Hrvata. Dakle, 20.000 Hrvata koji su živjeli na prostoru Benkovca i Obrovca za vrijeme velikosrpske okupacije, predvođene Milanom Babićem, Milon Martićem, zločincem Ratkom Mladićem i tako dalje, nije ostalo nego 1000 Hrvata i njima su kucali na vrata, ubijali su starce, žene, djecu i stjerivali vanka. Dakle, te događaje pamti čitava hrvatska nacija danas. Dakle, naraštaj koji je živuć, publika, da tako kažem, toga događaja je bila milijunska u Hrvatskom, a svi suvremeni mediji Europe su to gledali i zabilježili. Dakle, to je registrirano u svim arhivima svih europskih nacija, velikog dijela svjetskih nacija. I onda dođe 95. Mi oslobodimo svoju zemlju. Oslobodimo zemlju u legitimnoj vojnoj operaciji koja je trebala biti puno prije provedena. Došli smo na granice međunarodno priznate Republike Hrvatske takva kakova je. I onda se pojavi genijalac. Mogu ja reći, meni je bitno, imate takvih karikatura od ljudi koliko god hoćete, kao što su
u prenesenom smislu pilsel ili tako dalje i kaže, kopa po Gračacu, optužuje Hrvate da smo srušili 23.000 kuća srpskih, a to što su oni prethodno sve katoličke crkve na tom prostoru srušili, to se ne spominje. Dakle, velikosrpski genocid koji je počinjen od 1991. do 1995. je potpuno prešućen, izbrisan. Svi zločini, sve kuće Hrvatima koje su srušili, to ne postoji, to nećemo spominjati. Od jedan put se ponovo javlja novi Valerijanov memorandum, nova bezočna laž u kojoj na brutalan način sudjelovao i Čičak i druga imena, da ih ovdje ne spominjem. Puhovski. To su, dakle, svjetski lažovi. Dakle, to su zločinci. Pazite, oni su radili tim svojim lažima o Hrvatima i klevetama. Oni su zapravo po Konvenciji Ujedinjenih naroda o sprječavanju i kažnjavanju zločina, genocida, činili genocidne radnje nad hrvatskim narodom. I sada Tuđman umire u toj priči kakva je već bila. Dolazi 2000. godina. Dolazi praktički do jednog neformalnog državnog udara u Hrvatskoj. Sile koje su poražene preuzimaju Hrvatsku državu u jednoj suptilnoj, da ne kažem, opskurnoj igri i kreće neviđen ponovni progon hrvatskog naroda sa neviđenim klevetama. Dakle, gdje se kleveće Hrvate da smo 95. počinili genocid, pod kojom tvrtkom se onda obnavljaju sve srpske kuće. Pazite, mi nismo dobili reparaciju Srbije. Zločinci koji su srušili hrvatske kuće po Hrvatskoj nisu obnovili te kuće. Crkve Hrvatske, Srpska pravoslavna crkva koja je predvodila zločince, u 91. vam govorim, jer ovo uvoda vam mogu govoriti o 41. Što rade branitelji? Ubijaju se. To su ratnici hrvatski, to je plamen hrvatski. Dakle, ti ljudi ne mogu tu razinu ludila, tog poniženja podnijeti. Oni se ubijaju, oni ne mogu živjeti, mnogi su umrli u tišini. Ljudi sele vanka, stotine tisuća Hrvata napušta domovinu, jer ovo je ludnica. Ovo je veliki koncentracijski logor. U Hrvatskoj se od 2000. godine do danas provodi jedan oblik zločina koji nema pravno ime, jer mi, nažalost, nemamo odgovarajuće državno odvjetništvo da pravnim terminima nazove ovaj masovni zločin koji se događa nad Hrvatima, kojem svjedočite i vi i ja i svaka ona najmanja duša ljudska hrvatska ili srpska ili bilo koja mađarska u Hrvatskoj koja živi, dakle, u toj jednoj tlaci koje smo izloženi. I ja sam vidio 2010. da smo nepovratno krenuli u propast. Dakle, ja sam povjesničar, poznam povijesne procese, znam mehanizme, znam alate propasti i znao sam u velikoj mjeri kakvim alatima i zašto i s kojim ciljem se nas uništava. Imao sam dobru dijagnozu, ali nismo imali knjigu. Dakle, knjiga je, kako je to, mislim, čak i Marx rekao da je knjiga jača od topova. Knjiga je jako oružje, ovo je informacijsko oružje hrvatskom narodu i ono je na neki način terapija. Politika treba sada odraditi svoje. Ja sam zbog toga krenuo u pisanje ove knjige da bi se mogao referirati na ono što se događalo prije 91., prije 2001., prije 2011. Ja sam artikulirao, rekonstruirao, osvijetlio povijesno nedvojbeno, neoborivo ideologiju velikog srpskog genocida koja je 1941. godine dobila pismenu formu, koja je objavljena u nizu dokumenata i u velikoj mjeri provedena tijekom Drugog svjetskog rata. Kasnije u mirnodopskim uvjetima nastavljena u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji i kasnije ponovo brutalno nastavljena za vrijeme rata 1990. do 1995. i nakon 2000. godine ponovo nastavljena u jednoj mirnodopskoj formi. Zapravo, vi hoćete reći što je činjenica da 1941. pete nije bilo masovnih medija, naravno, kao 1991. Da svijet nije imao prilike vidjeti zaista što se događalo i onda ste vi temeljem povijesnog istraživačkog pristupa jednog povjesničara išli zapravo detektirati stvari i nazvati ih kroz knjigu pravim imenom. Dajte mi recite sada da, eto, krenemo redom. Zašto je važan taj takozvani Valerijanov memorandum? I kako je uopće kroz taj memorandum se došlo do brojke od 350.000, citiramo memorandum, ubijenih Srba već u rujnu 1941. godine? Laganjem. Evo, nije povjesničar, dakle, nije uobičajeno u historiografiji koristiti ili u nekakvom povijesnom diskursu koristiti termine kao što je lažov,
ili žaliti za nečim, koristiti emocije, ali ja mogu reći, dakle, ta brojka 350 tisuća 1941. godine ubijenih Srba na području nezavisne Hrvatske je nastala laganjem, planiranim svjesnim laganjem kao propagandnom vojno-političkom operacijom. Na isti način na koji je Hrvatska oklevetana u Oluji od Hrvatskog helsinškog odbora. Dakle, zločin je isti, ili Srpska pravoslavna crkva što radi danas sa Hrvatima. Dakle, to je zločin genocida koji se nastavlja nad Hrvatima. Ja ću vam to dokazati temeljem Konvencije Ujedinjenih naroda o sprečavanju zločina genocida. Dakle, ovo sada što se kleveće, to smo svi svjedoci, to ja ne trebam nikome dokazati, pa to svi vidite. Dakle, da se Hrvate iz dana u dan tereti da su pobili 700 tisuća, 800 tisuća, milijun, u Srbiji govore milijun i pol, da smo u neku jamu bacili 70 tisuća, u drugu 80 tisuća, u nekom logoru 500 tisuća, 600. Dodik tvrdi danas da je u Gradini, neko je tamo kod Banja Luke, znamo čemu se radi, jel? 500 tisuća Srba pobijeno, nečuveno. Tako je bilo i dakle i 1941. godine Valerijanov memorandum je zapravo propagandni projekt. Kad idete u rat, koliko je važno oružje, važna je logistika, toliko je važna i propaganda. Ja tu politiku koju su Srbi tada artikulirali prema Hrvatima ne naziva naravno promidžba. Jer po meni je promidžba pozitivno, promicanje nekih vrijednosti. Ovo su antivrijednosti, ovo je ratna disciplina i to je oblik oružja. Dakle, ono što u čemu mi Hrvati, to ja kao povjesničar mogu reći, a tu postoje mnogi sociolozi, politolozi, psihijatri koji bi o tome mogli i morali progovoriti, žrtvovati svoje godine, te neke loše lijeve karijere, posvetiti svoje živote hrvatskom narodu i napisati velika djela iz svih, dakle, znanstvenih disciplina, od sociologije do politologije. Ko njima kontrolira, to je drugo pitanje. I dakle, sada mi smo u lipnju dobili projekt Homogene Srbije. To su tajne organizacije srpske. Oni su u tome u prednosti ispred Hrvata. Mi to nikada nismo imali. Dakle, mi smo imali možda nekakav hrvatski državotvorni pokret, neko hrvatsko revolucionarno bratstvo koje napravi neku traljavu akciju na Bugojnu, neku možda tako sitnu grupaciju, tajno organiziranu. Nismo imali te tradicije. Srbi imaju jake tradicije tajnih organizacija i oni međusobno dobro surađuju, čak i ako se osobno jako mrze, kada su u pitanju nacionalni projekti surađuju i toleriraju se i odvaguju argumente. Imamo krive predodžbe da se radi o primitivnim ljudima koji su hajduci, koji se napiju pa ide slučajno tamo neselektivno klat. Ne, radi se o izuzetno obrazovanim ljudima, vrlo dobro upućeni sa dubokim povijesnim uvidom i političkim osobnim iskustvom. Ti ljudi su u lipnju 1941. dakle, dok Hrvatska praktički još NDH toga vremena uopće nema vojsku praktički, tek je osnovala. Tek kraj svibnja dobivamo dozvolu da se formiraju nekakve vojne postrojbe. Oni formiraju, formuliraju i crtaju granice Velike Srbije i govore kakva ta Srbija mora biti od Virovitice, Karlovca do Karlobaga, s tim da, molim lijepo, na tom prostoru ne mogu živjeti Hrvati. To je vrlo zanimljivo. Obično kad drugi narodi osvoje neko područje, kada osvoje neki teritorij, oni podjarmljuju druge narode, učine ih ili robovima ili građanima drugog reda, kako god da to nazovemo. Međutim, karakteristika velikosrpske politike je da oni istrebljuju zapravo narod koji pronađu na području koji osvoje. Fascinantna je ta mržnja. Dakle, fascinantna je mržnja koju Srbi imaju prema Hrvatima. To u svjetskim relacijama treba tražiti takve oblike, takve patološke mržnje koja degenerira duhovnost, koja degenerira percepciju svijeta. Dakle, vi sada imate ankete u Srbiji, pa mi već dugo s njima nemamo ništa, gdje su ljudi koji najviše mrze, srpski, obični srpski ljudi, građani, dakle, najviše mrze, na prvom mjestu su Hrvati. Albanci ipak? Ne. Nisu Albanci. Na ove ankete prije mjesec dana Hrvati, pa onda a to vam je ono kao pobit ćemo sve ono Albance i ostale Ustaše. Nema brata, to ne, još da, gore, da. Još gore. Znači, Albance i sve ostale Ustaše. Jeli, tako da, to je njima na prvom mjestu. Ali oni nisu samo takvi prema Hrvatima, međutim, prema Hrvatima su najekstremniji, jer je prostor njihovog mogućeg prodora prema Zapadu najrealniji, jer smo mi meki. Dakle, mi smo mekani kao nacija, nismo uspjeli formirati dovoljno jake obrambene mehanizme. Sada imamo državu, imamo vojsku, imamo sigurnosne službe, imamo DORH. Osim vojske,
osim vojske, nisam siguran u kojoj mjeri, pa iti približno, i sigurnosne službe i Državno odvjetništvo Republike Hrvatske i pravosuđe, mediji, pogotovo propaganda, pogotovo diplomacija, pogotovo onaj... Pa onaj... Vi ste čak medije u jednom istupu usporedili, dio medija ste usporedili sa vojarnama JNA 1991. Kako to? Apsolutno, zbog toga što je klevetanje Hrvata za zločine koji se nisu dogodili tijekom Drugog svjetskog rata. To su najčešće Srbi. Dakle, oni kažu nemojte brojati krvna zrnca, povjesničar upravo to mora raditi. Povjesničar mora brojati krvna zrnca, ko je vama otac, ko vam je mater, ko vam je ljubavnica. Pogledajte kako su preuzeli Austriju. Pogledajte što se događa u Austriji. Pa o tome govori moja knjiga. Dakle, nije Đuro Vilović jedini nekad živio u Beču pa je oženio srpsku balerinu, odnosno balerinu koja je srpskog podrijetla. Dakle, imamo ovoga čovjeka koji je upao u duboke duhovne probleme, osobne probleme, ovoga zamjenika Štrahea, koji je isto tako igrom slučaja naletio na zgodnu curu, jeli, podrijetla takvo kako ga već je, gdje se preuzela cijela država jedna, moćna, evropska država je preuzeta. Ovo što se Hrvatskoj događa, dakle, ja to govorim vehementno, slobodno, bez ikakvih struka, jer je krajnje vrijeme, nije Hrvatska jedina u problemu. Dakle, vi imate i problem u Beču, imate ga u Pragu, imate u Njemačkoj. Dakle, Hrvat kada ode u Njemačku, on drenira, on nestaje jer je katolik. On se za čas stopi u Kelnu, u drugoj generaciji njega nema. Kad Srbin ode, on ima Srpsku pravoslavnu crkvu, on je samo Srbin, ona brine samo o njemu. Znate o čemu govorim? Da, zanimljiva je ta uloga Srpske pravoslavne crkve kroz povijest, a naročito 1941. godine. Spominjete vi u knjizi dosta tih zločina, pa tako spominjete popa Radojicu Perišića. Tko je pop Radojica Perišić? Pa to je, dakle, to je jedna cijeli rukavac gdje su Hrvati do sada morali napisati barem 5 ozbiljnih knjiga Magnum Crimen, da se njihova djela zovu Magnum Crimen Srpske pravoslavne crkve. I tu uopće ne treba izmišljati zločine. Za razliku od toga, mi do danas trpimo teški, klevetnički, falsifikatorski, krivotvoriteljski rad Viktora Novaka, zapravo tajne obavještajnih i krugova srpske, koje sam u knjizi dovoljno o tome govorim, da ovdje sada ne trošimo vrijeme na to. Ja pokazujem kako je nastala ta knjiga Magnum Crimen o navodnim zločinima katoličke crkve Hrvata nad Srbima. Međutim, mi nemamo djelo koje bi na sustavan način prikazalo zločine Srpske pravoslavne crkve koji su evidentni, a jedan od vele zločina je klevetanje Hrvata, dakle, kada jedna kršćanska crkva iznosi vele laž, dakle, nije to laž, malo su dodali 10%, nego kad od jedan naprave 100 i kada iza toga stane Srpska pravoslavna crkva, bilo koja kršćanska crkva u svijetu, onda je to težak krimen, to je težak teret na leđima jednog naroda. I sada ja, recimo, to je taj slučaj Radojice Perišića kojeg vi govorite, javnost, nažalost, u literaturi se on susreće, ne zna. Dakle, to je pravoslavni pop, on je živio na području istočne Hercegovine, kod mjesta Gacko. On je stao na čelo četničke horde, organizirane četničke horde, koja na Vidovdan, jer to oni su vezani za taj Vidovdan 28. lipnja, 1941. opkolila selo Avtovac. Zapravo, to je bilo veliko naselje do grada Gackoga. Dakle, hrvatsko naselje. To su bili hrvatski muslimani. Dakle, u istočnoj Hercegovini, diljem Bosne, je bilo veliki broj muslimana, Hrvata, islamske vjeroispovijesti. Ja ih smatram korpusom hrvatskog naroda. Svako drugčije tretiranje njih u historiografiji je nekorektno, znanstveno. Oni su tada bili Hrvati. Imali su hrvatski osjećaj. Danas se nacija određuje emocijom. Dakle, vi ne možete rasom dokazati svoju naciju. To nije korektno. Nacija se određuje osjećajem. Ja želim biti Hrvat, osjećam se Hrvatom i jesam Hrvat. Tako su u Gackom bili Hrvati. Oni su na izborima čak dobivali izbore kao jedna muslimansko krilo HSS-a. I to je bilo muslimansko selo. Bilo je vrlo malo katolika tu. Srbi su cijeli dan napadali to selo. Četničke horde su napadale cijeli dan to selo. Otpor je pružan, žestok otpor. I pred ponoć su ipak uspjeli ući u taj grad. Poklali su 47 ljudi, staraca, žena, djece, a to je zapravo relativno malen broj, to je golem broj, ali relativno malen broj jer su svi drugi prethodno pobjegli, a oni su poklali sve što su zatekli.
u tom naselju. Ono što smo vidjeli što u Škabrnje. Škabrnja, Vukovar. Da. Dakle, to se ponavlja, to se replicira. Vođa toga pokolja je bio Radojica Perišić, pravoslavni pop. Zašto se to ne zna? A za fantomski lik nekog Majstorovića zna pola svijeta. Evo. Zanimljivo. Također spominju i ono neko bure kod Knina, Đujićevo bure. Đujić je drugi, dakle, on je drugi i to bio istaknuti. On je bio ikona Srpske pravoslavne crkve, onako kakav je, već imao te darove s kojima je došao na svijet. On je tamo imao logor, međutim, ne samo to, on je u bure, to je bio jedan oblik mučenja koji je on patentirao. Možete li opisati? Čujte, to je čak i teško, to su teške stvari za široku javnost. Dakle, on bi čovjeka, osobu neku ljudsku zatvorio u bure koje je bilo sa strana izbodeno oštricama kao dugim čavlima i onda bi ga valjao tako ovi zatvorenog u bure. Međutim, mi imamo i druge tragove, dakle, izravno genocidne tragove popa Đujića. On je bio navodno raščinjen, međutim, nikada ni blizu. Ovi se ne smije zaboraviti da on bio istaknuti službenik Srpske pravoslavne crkve. On je vodio pokolje četnika u okolici Splita. Dakle, to su bili brutalni, bezdušni pokolji bez ikakvog razloga. Dakle, nikakvog razloga nije bilo za klanje tih okomosorskih sela, jer to je ta stara tradicija stare Hrvatske. To su velika sela Poljičke republike koja su planinska, koja se stalno obnavljaju, koja su izdašno vrelo intelektualac. Ali imotskih. Ali zapravo ispada sada sam čak iz ovih Poljičke kneževine. Nisam vam htio prekinuti, moram malo diktirati tempo da nam ne pobjegne vrijeme. Ali taj Đuro Vilović kojeg spominjete, koji je bio u štabu Draže Mihajlovića, je vaš Splićanin. Da, ali vidite, za Đujić je vodio te pokolje izravne u Poljičkoj republici, a Nikanor Kalik, isto drugi pop pravoslavne crkve, je doveo četnike do Omiša s Talijanima. Dakle, mi imamo niz slučajeva gdje su istaknuti službenici Srpske pravoslavne crkve sudjelovali u pokoljima, za njih se ne zna, a za izmišljene zločine, potpuno izmišljene konstrukcije koje ne postoje, se optužuje danas i hrvatski narod, a pogotovo Katolička crkva. Ispričavam se. Da. Dobro, za Vilovića, Vilović. Ste ga ranije spomenuli, on je Spličan koji je bio u štrabu Draže Mihajlovića. Gledajte, ta tradicija četništva, ona je malo složenija. Ja ne znam koliko bi ovdje mogli zamarati, to je jako korisno znati, ali u svakom slučaju nije sasvim jednostavno. Ne možemo iz današnjih pozicija gledati četnika 1941. godine, jer je 1941. godine četništvo postojalo je jedna službena vojna organizacija koja se zvala Četnička komanda ili Četničko zapovjedništvo, vjerovali ili ne. Imala je 7 bataljuna, 7 bojni, bili su gerilski organizirani i raspoređeni po području tadašnje Kraljevine Jugoslavije. To je bila legalna vojna formacija, a činjenica je, i od toga ne treba bježati, zašto bi mi Hrvati od toga bježali, da je HSS bio dio vlade Kraljevine Jugoslavije, da smo mi u Londonu imali istaknute predstavnike hrvatskog naroda na čelu sa Krnjevićem. I oni su bili dio svjetske koalicije savezničke. Četnici. A oni nisu imali nikog u zemlji nego generala Draža Mihajlovića. Informacije koje su do njih dolazile bile su vrlo šture, krive, kontroverzne, s tim da je cijeli London bio opkoljen tajnim velikosrpskim četničkim organizacijama i dozirao je prolaz informacija do bitnih ljudi, tako da su Englezi morali posebne agente slat na teren koji su izravno gledali što se događa i obavještavali London paralelno, neovisno Draži Mihajloviću. Dajte mi recite, tu zapravo vi i kroz svoje nastupe i kroz knjigu stavljate znak jednakosti između praktički partizansko-srpskih i četničko-srpskih zločina nad Hrvatima. Dakle, na početku rata i na kraju rata događa se nevjerojatna stvar, dakle događa se upravo to o čemu govorite, a tijekom rata 42. do 44. do ulaska Tolbuhina u Beograd, o tome svi govore da su Britanci krivi za pokolj na Blajburgu. Zašto, molim vas lijepo? Zašto niko ne govori o Rusima? Britanci nisu nikog ubili. Dakle, oni su napravili grešku propusta, isporučili su te naše nesretne Hrvate koje je pitanje da li su uopće trebali tamo ići, ali dakle, oni nisu izravni egzekutori, a što smo mi očekivali, 4 godine ćemo ratovati protiv Engleza, pa da nas sad oni naoružaju da idemo ratovati protiv Tolbuhina ili Ruske crvene armije u Jugoslaviji. Ali zašto niko ne govori o ruskoj komponenti u partizanskim redovima? Oni su virili iz džepa Rusima tada.
Ti to vjeruješ džepa tada Rusima, o čemu mi govorimo? Kažete, odgovorite mi samo da, znači... Hoćete me vratiti, molim se. Srbi, četnici, Srbi partizani. Da, jer su oni 41. su, recimo, u Boričevcu, u Lapcu, to pouzdano, znamo, to su sve bili četnici sa nekoliko članova komunističke partije koji su bili partizani. U Lapcu ste imali tri komunista, oni su sudjelovali u pokoljima i zločinima i krali su dućane Hrvata, tamo i to se zna, to imamo u dokumentima, 41. Isti je slučaj Grahovo, isti je slučaj Drvar, isti je slučaj Petrovac. Dajte da razriješimo Srbi. A 44. imate dvije amnestije, po kojima četnici masovno, bi to je bilo nekoliko, oni su imali uvijek oko 100.000 mobiliziranih četnika, masovno prelaze u partizane. Oni su pokušali, kada su Rusi ušli u Banat, kada su ušli u prostor obnovljene Jugoslavije, onda je Mihajlović i četničko vodstvo je poslalo ljude da prime četnike, da oni postanu saveznici Rusima, Ruskoj crvenoj armiji. Međutim, Rusi su to alimine obili, komunisti, čak su pobili skoro jednu cijelu bojnu četnika i rekli ne, idite u partizane. Onda su se oni, ja malo pojednostavljujem, ali to je ta priča, oni su se na prvoj engleskoj amnestiji presvukli u rujnu, a druga je išla krajem godine 44. 100.000 četnika, možda, ne znam točan broj, je prešlo u partizane. A dosta njih je naselilo Istru nakon 45. nakon što su potjerali Italijane. Podaci su zastrašujući, znate, kad vi vidite... Da malo razumijemo ove... Evo, dakle, radi se o... Današnje IDS bravo, i to. Bravo. Radi se o kontinuiranom poslu. Dakle, kada su Italijani otišli, nisu trebali ići, ali eto, otišli su, hvala Bogu, jer mi Hrvati nemamo potrebu nad nikim činiti genocid. Nama prvo niko ne smeta, jer mi, naše načelo etnogeneze je demokratsko. Mi smo saveznici. Dakle, mi nikad ne osvojimo i ne očistimo prostor. Mi ne znamo šta ćemo s tim. Mi se samo branimo. Mi ne možemo tako živjeti. Mi branimo domovinu, Dalmacija. Pa ko je mogao natjerati Dalmaciju da se sjedini sa nekom sirotinjskom, Hrvatskom, Slavonijom ili Istrane? Da se tuku? Oni su se tukli ko pravi vitezovi junaci da dođu sa maticom Hrvatskom, jer se osjećaju dijelom toga Hrvatskog saveza. I protiv talijanskog fašizma i da. Fašizma, ali ne Talijana. Tako. Ili Mađara ili Njemaca. Mi rado živimo... Protiv ideologije, ne protiv ljudi. A znate zašto rado živimo s drugima? Jer mi znamo da će oni prije ili poslije postati dio nas i mi dio njih. Dakle, to je proces. Taj proces pretapanja se ne može zaustaviti. Ovdje će uvijek rast hrvatski narod. Kako će se on u datom trenutku zvati, to je pitanje. Ali naš mentalitet će uvijek biti sličan, isti, varirat će o nekakvim dominantnim kulturološkim utjecajima. I mi nemamo nikada artikuliranu ideju genocida. Međutim, dakle, što se dogodilo? U Istri su oni naselili, molim vas, podaci, kao da me sada pitate, to ja sada upravo istražujem, podaci su zastrašujući. Dakle, oni su naseljali desetke tisuća Srba. Imate ekstreman porast Srba za razliku od perioda kad ih uopće nema. Dakle, Žerjavić smatra, on navodi u popisima do 48. da nema uopće Srba u Istri. Da bi vi kasnije, ja sam došao do podatka o 60.000 Srba do 61. godine. Sada ga provjeravam. Pa zamislite koliko je to, koji je to nekako enorman, zastrašujući oblik kolonizacije Hrvatske obale, jer ona njima posebno interesu. Isti je proces u Rijeci. 24.000 Srba se pojavljaju u Rijeci, kojih prethodno nema, u Zadru, posebno u Biogradu. Biograd su posebno ovi napadali i Split. Dakle, vi ste u Splitu imali od manje od 1000 i to pitanje da li su to Srbi, to su pravoslavci naši. Vi imate Hrvata pravoslavca koji su nam Srpska pravoslavna crkva na ih oduzela. Oni su naša braća, nas ista majka rodila. Oni su kroz Srpsku pravoslavnu crkvu postali Srbi. Što je jedan nečuveno da to jedna država dopušta. Dakle, da. I oni su to napravili u Splitu na poseban način i pokušali u Dubrovniku. Tako da su u Dubrovniku imali 4, 5, 6 tisuća ljudi prije raspada Jugoslavije kada smo išli u domovinski rat. Dajte da vidimo jednu sliku. Dobili smo od jednog našeg čitatelja. Sad je aktualno ovo oko Stepinca, proglašenja svetim. I dosta je ljudi bilo pomalo i razočarano papu Franju kada je dao značaj u tom procesu patrijarhu Irineju. Mi ekskluzivno, dragi gledatelji, sada objavljujemo fotografiju iz 93. godine. Snimljena je u Žitniću kod Drniša, a ovaj momak desno, to vam je patrijarh Irinej. Ne, evo, imamo fotografiju, ekskluzivno, Bujica ima fotografiju srpskog patrijarha Irineja na prvoj liniji fronte 93. godine u Žitniću kod Drniša. Ovaj pokraj njega, ja mislim da je Anastasije Jeftić. Episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski. To je onaj crni momak, drugi u crnom. A ovo ostalo su četnici.
Da. Ova fotografija je autentična, provjerena. Dobili smo ih iz redova u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Dobio sam iz Beograda. Vrlo zanimljivo. Evo, vi pričate o tome što su njihovi popovi radili 41. Ovdje 93. Irinej, kojeg sad Papa Franjo pita trebali ste Pinac biti svetim. Vidimo ga na prvoj liniji fronte sa četnicima u okupiranom Drnišu. Nevjerojatno. Nevjerojatno, da. Nemam riječi. Ali ste nam donijeli još drugu ekskluzivu, pa da ne mistificiramo neke stvari. Imate i vi jednu ekskluzivu za nas. A to je, donijeli ste presudu Draže Mihajlovića iz 46. godine, zapravo optužnicu, pardon. Dajte recite, koliko stranica ima optužnica, a koliko je u toj optužnici, riječ je o komunističkoj optužnici, posvećeno prostora zločinima nad Hrvatima. Pa ćemo onda, dragi gledatelji, vidjeti kako je zapravo jugokomunistička vlast štitila četnike. Ja sam konsterniran ovom fotografijom. Dakle, to je jedan dokaz koji je vrlo snažan. I sad možete zamisliti našega Bozanića i Matu Uzinića kako ovako sa... Mi nemamo uopće takve ljude kao što su četnici. Dakle, ne znam s kim bih rekao da tako okruženi s takvim ljudima budu u Čačku. Jeli, to je jedna stvar koju mi nismo Hrvati osvijestili sebi, dimenzije četništva. Četništvo je zločinačka ideologija i praksa koja je, dakle, u svom velikosrpskom zločinu problem čitavog čovječanstva. I ono treba doći, hrvatska država, hrvatske državne službe moraju normirati, pravno prepoznati i artikulirati krivnju četništva. Dakle, ja ću vam sada ovdje reći kako, i ja i ovom prigodom i dalje ću pozivati, pozivam hrvatske službe, jer imamo svoju hrvatsku državu, one moraju štititi hrvatski narod. Hrvatska država mora štititi hrvatski narod. Ko to ne radi, čini zločin i neka toga bude svjestan i to će mu biti naplaćeno prije ili poslije. Zbog toga što smo 1946. imali suđenje u Beogradu Draži Mihajloviću, dakle, ekstremnom, jednom od endemskih vrsta evropskih zločinaca, i Stevanu Moljeviću i drugoj četničkoj družini, kojeg ja određujem kao jednog od najmalignijih zločinaca Evrope. Dakle, Stevan Moljević je izravni ideolog velikosrpskog genocida nad Hrvatima, jedna krajnje bezdušna osoba, vrlo dobro obaviješten čovjek i uporan, strastven u svom zločinu, za kojeg evropska javnost mora znati, svjetska javnost mora znati, a ne znaju, nažalost, ni Hrvati, jer se radi o problemu čovječanstva. Kada netko želi uništiti jedan cijeli narod, to se zove genocid. To je nevjerojatan zločin. Znači, ta vrsta zločina ima transcendentalne dimenzije. Zamislite da želite uništiti jednu životinjsku vrstu sada na svijetu. Pa kakav to je? Može li to napraviti tko? Ima takvih ljudi koji to žele, ali onda znamo tko su oni po svom karakteru. I sad što vi kažete, 46. godine u Beogradu je bilo suđenje 29. Draži Mihajloviću, Stevanu Moljeviću, Đuri Viloviću, četniku iz rodu hrvatskom, je li Đuri Viloviću, 29 gusto tipkanih stranica, od toga u 47 točaka samo na pola stranice se navode zločini prema Hrvatima. Samo na pola stranice? Na pola stranice, i to Hrvatima i muslimanima, ali su i ta pola stranice zapravo stravične i dobro je prepoznato. Komunisti su tada dobro prepoznali da su oni radili na istrebljivanju Hrvata i muslimana pisano malim slovom. Dakle, da su četnici Stevan Moljević, Đuro Vilović, Draža Mihajlović radili na istrebljivanju Hrvata i muslimana. To je praktički genocidne radnje su provodili. Tada nije postojala pravno formulirana, pravno oblikovana kategorija genocida. Draža Mihajlović je osuđen na smrt, njegov grob nikad nije pronađen. O tome ne moramo, vjerovali ili ne, Stevan Moljević osuđen je na samo 20 godina robije i to na takav način da je 57. godine pomilovan. Ono što je zanimljivo, usporedo je trajalo suđenje blaženom Alojziju Stepincu. Točno, gospodine Bujanec, dobro ste obaviješteni u rujnu pa listopadu. Ja držim da je to jedna protučinidba da se zadovolje ti pohlepni duhovi mržnje velikosrpstva. Priveden je na sud Alojzije Stepinac i potpuno nevin čovjek. Dakle, bez osobne krivnje prema bilo kome. Nikakva mu krivnja nije dokazana. Osuđen je na 16 godina. I sada zamislite ljude,
čovjek Stevan Moljević koji je ideolog genocida, koji to piše. Dakle, imamo dokumente povijesne koji to postoje o ideologiji kako Hrvatska. On je pomilovan? On je pomilovan, dobio je 20 godina komunističke robije, a naš pravednik Alojzije Stepinac, Viktor, dobio je 16 godina robije, ostao na robiji do kraja i umro na robiji. I ubijen. Vrlo vjerojatno otrov. Ali gledajte ovo sada, upravo nastranost, ako dopustite, evo sada, ako dopustite. Nije to kraj priče. 2015. godine Viši sud u Beogradu, dakle, to je ova sada tamo garnitura koja postaje problem Europe, koji tako misle da ulizujući se LGBT populaciji pa dovodeći Vučića na čelo države ili Anu Brnobić za premijerku, vidimo, znači, ni baba ni deda, vidimo njezine velike sposobnosti gospodarskoga ili ne znam kojeg drugog kapaciteta. 2015. 14. svibnja Viši sud u Beogradu donosi odluku da se ukida presuda Draži Mihajloviću i Stevanu Moljeviću i cijela Srbija slavi Draža. General Draža nije zločinac. Pa a dajte ono što sam, oni znači rehabilitiraju četništvo, a s druge strane, te iste 2015. godine, ja moram to primijetiti, upravo te 2015. kada se četnički pokret rehabilitira u Srbiji, kada je Draža oslobođen, u navodnim znacima, papa osniva komisiju koja bi Stepinca trebala proglasiti svetim. Nažalost. Zapravo ne svetim, nego koja bi ga trebala preispitati. U srpskoj interpretaciji preispitati kao mogućeg zločinca. Da, to što je papa napravio, to je, ja sam to već, mislim, negdje javno rekao, to je po meni, to je nedvojbeno duboki moralni pad katoličke crkve. Po mojim uvidima ulazi možda i među najdublje padove. Papa je imao pravo zaustaviti kanonizaciju. Čovjek je visoko. Dakle, čovjek vidi, ima neke svoje probleme. Mora to i diplomacija raditi. Postoje i međureligijski, međucrkveni, međudržavni dijalozi. Ali, molim vas, nije imao razloga za to. I on se nikome ne treba ulagivati. Poglavar takve jedne ustanove kao što je Katolička crkva koja okuplja možda 1,2 milijarde ljudi diljem planete, a on je to napravio, nije to trebao ni smio napraviti zbog sudbine Hrvata kao žrtve genocida. Mi smo narod žrtva genocida, on to nama nije smio napraviti. On naše rane mora dirati melemom, on mora liječiti rane hrvatskog naroda. On je mogao zaustaviti kao jednu ružnu stvar, zaustaviti kanonizaciju Stepinca u tišini. Međutim, on radi skandal, on provocira. Radi se o provokaciji čovjeka. Dakle, to nije dopušten postupak bilo koga. On izručuje osobu koja je izravna žrtva četnika. Dakle, četničke klevete. On je Stepinac. Oni govore da on osuđen zbog toga što nije odbio da se crkva ocijepi. To je samo jedna od komponenti žrtve koju je podnio Stepinac. Stepinac je praktički životno likvidiran zbog toga što je bio pristalica Hrvatske države, što je jasno govorio tko širi pornografiju u Hrvatskoj, tko širi razvrat, tko širi abortuse, koji je bio iskreni prijatelj hrvatskog naroda, koji je skrbio na sve moguće svim svojim ljudskim i duhovnim silama o hrvatskom narodu. On je zbog toga priveden da se osudi hrvatski narod i hrvatska država, a njegovo suđenje treba gledati u kontekstu vrlo skorog nestanka Hebranga i vrlo skore promjene imena države, federalne države Hrvatske, kakva je izašla iz Drugog svjetskog rata, u Narodnu republiku Hrvatsku, koja je postala nekakva republika, socijalistička republika. Hrvatska. Hrvatska socijalističke federativne republike Jugoslavije, kao nekakva. Da. O tome ćemo sad nastaviti razgovor nakon reklama. Upozoravaju me iz režije da moramo ići na reklame. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Napokon! Kupili smo kuću! A mi stan! A što sad? Westgate Home. Sve za vaš dom na više od 20.000 kvadrata. Jednostavno kao križić kružić. Sretna ženica znači i sretan mužić. Dnevni boravak spreman za TV na zidu. Sofu, a ne kauč, draga ima u vidu. Povedi me doma. Westgate Shopping City. Voda čini 2/3 ljudskog organizma.
Čovječe, sjeti se da si voda. Dođi u Bašku vodu i uživaj. Prije nego što nastavimo razgovor, jer vjerojatno ću opet probiti termin pa da ne zaboravim, najavit ću i sutrašnji veliki prosvjed u Čakovcu. Prosvjed pod nazivom Želim normalan život organizira grupa mladih ljudi, grupa hrvatskih branitelja. To je prosvjedni skup za osnovno ljudsko pravo, pravo na normalan život. Biti će u 11 sati sutra na Trgu Republike Hrvatske u Čakovcu pod egidom Stop teroru. Prosvjed je organiziran s jednim jedinim ciljem, ukazati na katastrofalno, neodgovorno, opasno i kriminalno ponašanje mnogih u međimurskom kraju, a pogotovo dijela romske nacionalne manjine. Dakle, čast onim poštenim ljudima, međutim onima koji teroriziraju građane, ti nezadovoljni građani žele reći ne, žele uputiti jasnu medijsku poruku. Znači, sutra, 1.6. u 11 sati, Trg Republike, Čakovec, pozivaju se sve Međimurke i Međimurci. Gospodine Logzo, je li antifašizam floskula, kao što kaže dr. Zlatko Hasanbegović? Mislim, u hrvatskom slučaju. Da kako način na koji se on koristi i plasira danas jest floskula, ali mislim da je Hasanbegović upotrebio izraz ispraznica. Dakle, radi se zapravo o istom. Međutim, kada se to pogleda malo bolje, nije. Antifašizam je sredstvo snaga koji su međunarodnog karaktera, internacionalnog karaktera, one nadilaze i Hrvatsku i Srbiju. One u ovom trenutku izravno služe protiv interesa hrvatskog naroda i one su sredstvo, one su jedna poluga, jedan agens koji se koristi da se Hrvatima nanese šteta. To vidi svak. Dakle, to. Dajte mi recite, kako to da takozvani antifašisti danas u Hrvatskoj uporno ratuju protiv katoličke crkve, uporno ratuju protiv takozvanih hrvatskih nacionalista, uvijek im je na meti hrvatski nacionalizam, Hrvatska katolička crkva, a rijetko čujemo ili nikako zapravo da prozivaju Srpsku pravoslavnu crkvu. Nećete vidjeti u antifašističkim biltenima da će prenijeti recimo patrijarha Irineja i njegovu sliku sa četnicima na prvoj liniji fronte kod Drniša. Tako je. Dakle, njihov posao u Hrvatskoj bi svakako trebalo biti da rasvijetle zločine četništva i velikosrpski i srpski nacionalizam uopće u Hrvatskoj mora biti sveden na nultu toleranciju, nulta stopa tolerancije prema srpskom nacionalizmu. Mi smo Hrvati višekratne žrtve bili velikosrpskog genocida ovdje i nepodnošljiva bol se nanosi branitelju, ratniku, majci koja je izgubila sina, ocu, on umre od tuge. Znate, ako sada vi imate nesmetanu propagandu srpskog nacionalizma, pa to psihijatri naši moraju dokazati. Ne znam gdje su velike knjige od naših drugih struka. Dakle, antifašisti upravo to rade, ti tobožnji antifašisti. Međutim, to je malo složenije. Znate, ovaj Papa Bergoglio, katolička crkva je najprije dužna odgovor čovječanstvu zbog čega je otišao Benedikt XVI. Mi se možemo praviti ludi, pa onda ne postavlja to pitanje, ali ono gori ispod površine, ispod kože, ono ispod tepiha. On je rekao jednu izjavu koja se meni kod njega svidila, da je novac đavolji izmet. Novac kao prvo, on je povijesna stečevina, novac niko nije izumio. On je nastao sa poviješću i prati od robne razmjene do danas prati čovječanstvo, ali je zgodno to. Ako je novac đavolji izmet, onda se ja pitam gdje, iz kojeg on izlazi, iz koje rupe taj izlazi. I onda ja tu vidim Soroša, znate Soroša. I Soroš kao neki međunarodni mešetar, lihvar koji radi veliko zlo čovječanstvu, kojeg nema Orban u ovoj Mađarskoj? Pa ne znam, ja Orbanu nisam baš preveliki poklonik i ne vjerujem mu. Dobro, ali su najurili Soroša? Pa ne znam jesu li. Dobro. Jer vi kad igrate igru šibicara, onda nije onaj bitan koji okreće kuglice dolje, nego ona dva gore, jedan gubi, jedan dobiva, a sva tri su u igri i poslije dijele pare. Tu Hrvati moraju biti vrlo oprezni. Mi smo val narod, moraju imati veliku pamet. I svaki Hrvat mora raditi za dva. Tako, Orban ne pokazuje... Ajmo se vratiti na ovo... Da, i sada on ima interes, on ima izravan interes. Pazite, nije problem samo Hrvata sa antifašistima danas. I onda on kada
kada te međunarodne silnice žele kontrolirati, jer sve nacije evropske su ovisne. Postoje ovisne političke elite, to je razvila ta elita koju možemo prepoznati kroz Soroša, da druga imena ne spominjemo. Oni razviju ovisne elite i te elite razviju ovisne nacije. I mi smo, kad nam je uzeta Hrvatska narodna banka, uzeti su nam mediji, uzeto nam je državno odvjetništvo, mi smo ovisna nacija. Dakle, naše elite su skroz ovisne, one su lakeji, praktički sluganske, to nema tu ništa, to je ispod svake razine i političko kapacitete. Što mislite o povjesničarskim elitama koje predstavljaju Hrvoje Klasić, Tvrtko Jakovina, Ivo Golštajn i drugi? Pa oni su dio toga svijeta. Ja o kolegama ne volim, osim kada me se dira, onda to uživam, jer držim da je historiografska polemika najljepše štivo koje čovjek može pročitat. I uživam u njima, prije u komunizmu ih je bilo više, nažalost, nego danas. Dakle, ja uživam kada me neko ospori, jer mi daje šansu da odgovorim i da naš narod pročita neko lijepo štivo, da su u jednom polemičkom tonu se bolje i pamti, znate. Što mislite o Klasićevu znanju? Ma, nemojte mi zamjeriti, gospodine Bujanec. Mislim da je bespredmetno da ja o tome govorim. Ja sam to čak nešto javno rekao, ali mislim da nije ista to stvar, znate. Ne može se trpati njega, Golštana, Jakovinu, čak neki Banca, trpati isti koš, da to nije dobro i ne treba to generalizirati. Imam još dva pitanja da nam ne pobjegne vrijeme. Moram vas pitati, zašto ste Tita smjestili u svojoj knjizi na stranicu 666. Je li to slučajnost? Na 66. stranici je tek Tito. Da, 666. Pa prvo ne znam. Je li to slučajnost? Ja imam mistična iskustva. Mislim da ih svaki čovjek ima i osjećaš nekakvu Božju prisutnost. To kad se čovjek sabere u nekoj tišini, može svako osjetiti to. Ali ja to nisam nikakvom numerološkom pričom niti nekom porukom namjerno napravio, vjerovali ljudi ili ne, ja, mnogi me to pitaju kao da sam ja to namjerno napravio, nisam. I tek kad sam shvatio da se on našao na stranici 666, ja sam se na neki način zaledio. Za kraj ćemo završiti s Titom. Tvrdite, nikad nije ratovao u Srbiji? On je pokušavao. Joj, iz toga Hrvati veliku pamet mogu izvući ako žele. Dakle, on je pokušavao gurnuti Srbe u rat protiv Njemaca i nagovarao Dražu Mihajlovića na dva sastanka. Bio jedan u Struganiku, jedan u Brajićima, mislim, u nekim seoskim kućama, tamo tim njihovim dvorcima, seoskim po Šumadi takozvanim. I on je nagovarao Dražu Mihajlovića da krene u rat protiv Njemaca, a Mihajlović, što god mi o njemu mislili, dakle, on je nedvojbeno mega zločinac, ali on je rekao ne. Mi smo pokušali, ako mi možemo bez problema uzeti jednu varoš, na primjer Gornji Milanovac, mi uzmemo. Ali nakon toga će doći Njemci sa većim snagama, pobit će nas, ući će u taj grad, srušit će ga i još će pobit za kaznu 10.000 Srba. Ne pada nam na pamet. Dakle, u ovakvom odnosu snaga mi u Srbiji nećemo ratovati protiv Njemaca i molim vas, taj koncept kojeg je tada zastupao Draža Mihajlović je pobjedio do 45. godine. Srbija je praktički bez ni blizu žrtava, koje ni materijalne, ni biološke prirode koje su imali Hrvati, ostala pošteđena partizanska. Znači, Tito je rokao Hrvate. Pa ne mogu ja to tako reći. Ne mislim. Tito je složena osoba u tim ratnim okolnostima, niti najmanje ga ne brani. Ja smatram da uopće nije trebao na takav način ratovati. Ali i to je pitanje. Mi tek trebamo napraviti pravu povijest o Titu i njegovom tobože junačkom ratovanju. I moram za kraj jedno pitanje. Znam, ja moram 5 emisija s vama napraviti. Bolje da vas nisam zvao, jer će me sad svi reći zašto ti je emisija tako kratka. Ali, gospodine Lozo, vi ste viši kustos u Hrvatskom pomorskom muzeju. Vi ste jedan od utemeljitelja i bivši ravnatelj tog muzeja. Da. Je li istina da ste smijenjeni s mjesta ravnatelja zato jer je za to lobirao notorni Ostoja Ranković? Ostoja Ranković, ja znam Zahariju Ostojića. Zaharija. Zaharija Ostojić je bio Mihajlovićev oficir. Oficir u Kalinoviku. Inače, četnički oficir zadužen za klanje po Hrvatskoj. Zaharija Ostojić. A za Ostoju Rankovića... Odnosno? Ne znam. Ne znate. Ne. A Zaharija Ostojić je pouzdano vodio... Ima kakve veze Ranko Ostojić sa Zaharijem Ostojićem? Ranko... To bi njega trebali pitati. Ranko je splitski antifašist današnji, da. Ja bi to tako... Dečko, Ranko Ostojić. Dečko sa Sutjeska. Da.
Ja, kad bih mogao, ja bih na Sutjesku ponio zastavu HOS-a i pozivam ko može da to napravi, da ode tamo i položi vijenac i upali svijeću. 3,5 tisuće poginulih Hrvata je na Zelengori. Neka to napravi pod našom zastavom HOS-a i hrvatskom trobojnicom. Gospodine Lozo, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Prije nego što vas i konačno pozdravim, čujem da se knjiga prodaje ko luda, da ide i četvrto izdanje. Ovo je treće. Koliko je danas prodano u Zagrebu u knjižari Ljevak vaših knjiga? Pa, kako me zvao nakladnik, jako puno. A da ne bi ja bio osporen, jako puno. Koliko, može nabaviti, recite? Treće izdanje je gotovo. Dakle, ja imam još predstavljanje u Rijeci, vjerojatno u Kaštelima, jer to su dragi momci, doli naši pravi ratnici i oni to zaslužuju. I knjiga više nema, znači ja ću morati ići na četvrto izdanje, što je za hrvatske relacije. Evo, hvala svima koji ste kupili. Ja vam zaista čestitam na sjajnoj knjizi, na zanimljivom razgovoru i nadam se da ćemo se još koji put vidjeti. Ispričavam se, ujedno imali smo izjave mnoštva poznatih ljudi sa vaše promocije, nismo ih objavili jer mi je bilo dragocjenije voditi razgovor sa vama, to ćemo emitirati. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras, bilo je to sve za ovaj tjedan. Jurim na koncert Miroslava Škore kod Fontana da ga čujemo kako pjeva, jer ćemo ga izgleda morat slušati kako govori na Pantovčaku sljedećih 5 godina. Hvala lijepa.